para ga prije svega česti počne čovjek. Na taj gdje on je? Zašto ga nema nigdje? Uvukati s politike, zato je ovoj mediji, to su sve udbaši, komunisti, HRT, TV Nova i tako. Pa može doći kod nas, evo, to je, neće biti nikakvih udbaša. Mogu ga pitati, ja sam i dalje su prijatelji sa Paragom, a na kraju krajeva... Pita, evo, ja sam za vam. Ja bih volio da dođu, vjerujem. To nakon 25 godina do ustavanja... Pa i ja bih volio da se suoči sa njim. Ratko, prije svega Paraga, Dobroslav Paraga je čestit i pošten čovjek koji 4 godine pušio u Golog otoka, da se mi dogovorimo. Gdje je njegov tata Smilja Paraga, koga isto osobno znam, koji se borio za njegovo zdravlje, za njegov život. Paraga je tada 84. otišao u Ameriku kod brata Domagoja i tamo radio proteste protiv Jugoslavije pred veleposlanstvom. 90. godine se vratio u Zagreb u kojem je rođen i tada je gospodin pokojni Paradžik, koga su ubili njegova braća Hrvati, neki Srbi, niti muslimani, nego su ubili baš Hrvati koji danas šetaju po Zagrebu i po drugim gradovima. Znao sam osobno i Blaža Kraljevića Eru, koji sad isto su ga ubili njegovi Hrvati. Ja sam pre vašu dušu na kraju krajeva, a ovo danas što se dešava kao neke stranke, onaj, kada skažemo, neki novi ljudi, to nema veze sa prvaštvom. A Paraga, ali bi se moglo ga sad dogovoriti, ali uopće ima ambicije doći, gdje ili... Pitaću ga, vjerujem, pitaću ga. Jako ozbiljan i dobar čovjek. Evo, ako hoće doći, kaže, to je bilo gostovanje nakon 20 kusur godina. Bilo bi ekskluzivno gostovanje, ja ću ga pitati. Može, evo, super, hvala ti puno. Šta ti radiš, evo? Ne, samo vi svoji... Evo te nisi dali. Kaj se smijete? Nisu ti baterije dali, mora biti baterije negdje pa... Dobio, ja ću kupiti baterije. Ima baterije. Ma mora biti negdje pa...